Mi smo danas ovdje da iskažemo zahvalnost menadžmentu i radnicima Aluminija koji su i ovo vrijeme nesreće pokazali punu zrelost, očuvali proizvodnju u Aluminiju, sačuvali radna mjesta, očuvali poslove koje su imali. Analizirali smo cijelu njihovu situaciju i učinit ćemo sve u narednom periodu da koliko toliko bude maksimalno snabdjevanje Aluminija električnom energijom. Cijene u ovom trenutku su manje važne, bitno je da se osigura dovoljno sirovine, da proizvodni procesi se očuvaju i da se kupci robe očuvaju, jer kad kupca jednom izgubite, vjerojatno i teško više možete naći. Mi sutra na sjednici Stožera civilne zaštite ćemo malo analizirati, čak da preporučimo određenim općinama koje procijene da imaju mogućnost da tijekom noći ugase i rasvjete kako bi uštedili električnu energiju, a tako i uštedili sredstva u svojim proračunima. Da pozovemo sve u federaciji da štede električnu energiju, da prebrodimo ovih narednih 10-15 dana, nakon toga će se situacija vjerojatno normalizirati.